Pa ja želim gospodinu Bosilju i svima onima koji nisu išli u izbore za Hrvatski sabor jer se nisu suglasili sa politikom vodstva SDP-a koja je bila u političkom smislu samoubilačka za ovog bivšeg lidera Grbina, da poduzmu prvo korake na ozdravljenju SDP-a, nek se malo bave introspekcijom, analizom i samima sobom. I to je ono što je njihova glavna zadaća sada. Ne moraju čekati 9. lipnja, bilo bi dobro da su to napravili odmah, doživjeti situaciju da pristanu da im na glavni odbor dođe službujući predsjednik Republike i glumi kandidata za premijera, pritom hoću dati ostavku, neću dati ostavku, hoću biti u prvoj jedinici, neću biti u prvoj jedinici, ja sam mislio, pa ja neću. Takvu vrstu toleriranja nečega što ni u dječjem vrtiću se ne zbiva je zaista smiješno. Ako to hrvatski političko-analitički medijski prostor misli tolerira da se nije dogodilo, mi nećemo. Stalno ćemo ih na to podsjećati, upozoravati na sramotu koju su nanijeli sebi. Rezultat im je praktički u jedan mandat gotovo identičan kao Bernardićev. Bernardićev bar je dečko bio frajer. Išao utakmicu, muški je izgubio 25 razlike, daje ostavku, išao se odmoriti u Gardaland, ovi stoje tu i glumataju kao da su i dalje bitni. Jeli? Dakle, to je ta velika razlika. Meni se on više sviđa nego ova ekipa koja ga je naslijedila. Mislim, prvo raskoliti stranku, potirati pola kluba, ne znam što bi vam rekao. Opće kako neko očekuje da će tako preuzeti vlast. Pa nisu ljudi da ne prate igru. Izvolite.